Dobar dan svima. Evo danas bih htio reći par riječi o ovom što se dešava u Šangaju u Kini, ali prije toga bih htio napraviti jedan uvod za koji sam mislio napraviti poseban video, ali mislim da će se kao uvod uklopiti u ovaj. Naime, radi se o tome da sam u zadnjih par dana primijetio da algoritam djeluje na kanal tako da ne mogu više dobiti ni 15-20% pretplatnika kanala, kamoli nešto drugo, ali još strašnije od toga je što sam primijetio da se abnormalno puno brišu komentari ispod objava i videoklipova, i to komentari koji su više nego ljudski, više nego čisti, više nego onakvi kakvi bi trebali biti, tipa hvala ti na informaciji, svako dobro ili Bog te blagoslovi ili takve neke stvari, što je malo onako na prvi pogled užasavajuće, ali s obzirom da znamo da, odnosno htio bi vam kroz ovo napomenuti da je intencija ta da se na internetu, u virtualnom svijetu do 2025. na ovaj način formira jedno jedinstveno mišljenje koje će biti dozvoljeno. To je naravno mišljenje ono koje će imati mainstream mediji i to će vrijediti za virtualni svijet. Znači, pod punim imenom i prezimenom, zamaskirano u digitalni identitet, moći će se misliti, komentirati i pisati do 2025. godine vrlo vjerojatno, samo jedino isključivo onako kako će to biti dozvoljeno od strane Ministarstva istine. A nažalost, pretpostavljam da od 25. do 30. neće biti dozvoljena sloboda misli, sloboda ponašanja, niti sloboda govora, koja nije u skladu s onim što govore mainstream mediji, odnosno cijela ova agenda. Vjerojatno ste imali priliku vidjeti da je Šangaj u potpunoj karanteni, već evo mislim da je danas osmi dan, ne zaključali su ih u vlastite stanove i dopuštaju im izlazak samo ako idu kod liječnika. Čak im ne dozvoljavaju ni da idu u dućan, niti nekakvu tjelovježbu, niti nikakve takve slične stvari. Mislim da je danas osmi dan. I to je samo još jedan u nizu koraka kojim se nacija kineska, upravo takva koja je najpogodnija, najposlušnija, koja je pripremana i tretirana da bude prva stavljena u ovakve situacije, upravo se na toj naciji navedeno primjenjuje. I to je naravno dio plana koji vodi u smjeru onoga što sam na ovom kanalu još prije 6 mjeseci prezentirao, a to je da se ljudi treniraju i da im, kako bi rekao, oduzimanje slobode i takva vrsta boravka, čekajući da neko izvana ti dozvoli da izađeš, s obzirom na nekakve razloge koje ta druga strana će odrediti. To je samo trening, a kako sam rekao, na ovom kanalu sam prije nekoliko mjeseci predstavio Microsoftovu aplikaciju koja će izdavati potvrde za izlazak iz vlastitoga doma, za izlazak iz određenih ustanova i ulazak u ustanove, s obzirom na vjerojatno nekakva očitavanja i nekakav unos parametara koji će ti koji su to sve smislili unijeti onako kako je njima određeno, odnosno kako ta njihova agenda to zahtijeva. Ono što je interesantno za tu aplikaciju koju sam ovdje prezentirao na kanalu prije nekoliko mjeseci je da će tu aplikaciju smjeti zatražiti samo vlade država, korporacije, medicinske ustanove i još je nešto sad četvrto bilo, ne mogu se sjetiti šta. Niko drugi to osim tih dijelova društva koji su pod utjecajem financijskim i svim vrstama drugih utjecajama opet pod tom agendom neće moći zatražiti tu aplikaciju i preuzeti ju kako bi građani na temelju nekakvih parametara mogli koje će očitavati ili umjetna inteligencija ili aplikacija ili kako su već to zamislili, dopuštati ljudima da izlaze iz vlastitoga doma.
I nije to sve što je, ti jadni ljudi su već eto osmi dan zatvoreni, počeli su vrištati od muke, jer se ne pušta van, ali za sad se sve svodi na to vrištanje. Mislim da im čak, koliko sam negdje pročitao, ni ona hrana koja im se dostavlja ispred vrata nije više ili toliko učestala koliko bi trebala biti, ili u tom tim paketima hrane ne dođe sve što bi trebalo doći. Ali ono što je najstrašnije od svega, to je da vlada na to vrištanje odgovara slanjem dronova, a ti dronovi, ja sam ovdje zapisao točno, jer su interesantne rečenice koje ti dronovi izgovaraju, koji lete između tih zgrada i sa zvučnika govore sljedeće stvari. Kontrolirajte želju svoje duše za slobodom. Pazite vi izbor tih riječi. Kontrolirajte želju svoje duše za slobodom. Šta je ovo drugo nego obično programiranje ljudskih mozgova da im se nasilno ubaci u svijest i u podsvijest da trebaju kontrolirati svoju želju za slobodom, kojom ti koji to su isprogramirali i koji šalju te dronove nisu mogli oduzeti ili im je nisu ni dali. Ne pjevajte, budite tihi i na kraju svega nezaobilazno, sveobuhvatno u svijetu svima poznato, poštite mjere. Znači, više puta sam napomenuo to da će Kina, da je Kina već sada, da je biti će u budućnosti ogledni obrazac za cijeli svijet, kako će se stvarati konture digitalnog zatvora, kako će taj digitalni zatvor izgledati, kako će se narodi programirati za ulazak u digitalni zatvor, ili ovo ništa drugo nego jedna vrsta pripreme i programiranja velikog broja ljudi koji će vjerojatno u budućnosti biti još veći. Sad je to jedan grad, prije su bile neke regije, pa su prvo bili pojedinci koji će se sljedećih dve godine, vjerojatno do tamo isto 2025. programirati da to zatvaranje u stanove i čekanje da ti neko dozvoli da izađeš iz stana van postane nešto sasvim normalno, kao dio života, kao nekakva najnormalnija priča. Uz to oni naravno vjerojatno sada mjere to ponašanje ljudi, mjere te nekakve svoje, pitaj Boga kakve parametre, kako ljudi reagiraju, koliko ljudi mirno, koliko ljudi je nervozno, koliko ljudi je prihvatilo, koliko nije. I ne samo to, nego kad sam rekao da je Kina vjerojatno ogledni obrazac za sve ostale dijelove svijeta, cilj će biti vjerojatno, ako narod ne progleda i ne djeluje, ne počne djelovati na određene načine da se to sve ne dogodi, cilj je isti, ali oni su toliko godina i toliko desetljeća studirali karaktere svake nacije, tako da će put do tog njihovog cilja biti svakoj naciji prezentiran na nekakav drugačiji način, odnosno na način kakav su oni s tim proučavanjem karaktera određene nacije zaključili da toj naciji, da bi taj način toj naciji najmanje djelovao kao nešto čudno, da bi na taj način koji određenoj naciji pristupe polučili za sebe i za svoju agendu najbolje rezultate. Eto, toliko od mene za danas, lijepo se pozdravljam, čujemo se i vidimo, bok.